Dobrodošli u još jednu emisiju Poslovnog plana u kojoj među ostalim nastavljamo sa serijalom o inflaciji. Većina je, vjerujem, po društvenim mrežama, portalima i televizijama svjedočila pokušajima da se objasni kako su ulazni troškovi cjelokupnom realnom sektoru visoki, prije svega oni koje generira država, ne samo kroz poreze i doprinose. S druge strane, ta vrsta ulaznih troškova bila je visoka i onda kada nije bilo inflacije. Stoga smo provjerili kako stvari stvarno stoje i kako je stanje s profitima i maržama. Dok se ljutimo na trgovce i brojimo im zube, čitaj marže, koje nema sumnje rastu jer u inflaciji uvijek sve buja, dobro je usporediti pojedine sektore kako bismo znali kako kome stvarno ide. Pa idemo redom, trgovci. I njihove profitne marže su i dalje ostale iste. I činjenica, recimo, da trgovci, što se često navodi od drugih, ja bih rekao i onih koji su više informirani iz samog segmenta trgovine, govore, prosječno u 10 velike trgovačkih lanca funkcionira na rucu koji iznosi otprilike 25%, dok su zbirno promatrano neto marže profita u rasponu od 2,5 do nešto više ili manje kad se zbirno promatraju. Tu se vodi računa o tome da ono što dobavljači, a to mogu biti veletrgovci, mogu biti krajnji proizvođači iz segmenta prehrambeno-prerađivačke nekih drugih industrija, prenose na njih kroz svoje cijene što za njih predstavljaju ulazne cijene, kalkuliraju to svoje izvozne cijene i dodatno na pitanje tržišta rada koje vrlo ima danas neugodne reperkusije kad je u pitanju biznis, reagiraju da povećanje plaća također prenose na krajnje korisnike, odnosno na svoje zaposlenike koji u jednom dijelu su i njihovi potrošači. Nikšić je na temelju dostupnih podataka izračunao kako je prosječni rast plaća u gospodarstvu 11,7%, u trgovini je 12%. Plaće su očekivano najviše rasle u ICT-u, financijskim i uslužnim djelatnostima. Trošak kamata također je jedan od većih koje poslodavci svih boja moraju ukalkulirati u cijenu svojeg proizvoda ili usluge. Veći trošak kamata od trgovine imaju samo 3 sektora. Istodobno financijeri, dakle banke, zarađuju odlično. 33 banke u Hrvatskoj štedionice su u 2023. godine značajno povećale svoje prihode. 4 milijarde su iznosili njihov ukupni prihodi u odnosu na 2 milijarde i 900 ranijih godina. Iz toga je proizašla dobit u 23. od 3 milijarde i 367 milijuna, a godinu dana ranije ta dobit je iznosila 730 milijuna. Prema tome u 23. godini ta dobit je gotovo udvostručena i bruto marža profita banaka u 23. je iznosila 40% u odnosu na 31% prethodne godine. Na takav način i dalje, ja bih rekao, kroz kamatne stope koje govorimo prvenstveno o poduzetništvu, u značajnoj mjeri negativno utječe na mogućnost poduzetništva da se razvija, raste, pogotovo komponenta izvoza i komponenta investicija, uz razumnije financiranje i to u značajnoj mjeri utječe na biznis i na poslovne modele kako se biznis može konceptualizirati u ovakvim uvjetima iz okruženja. Podaci za 2024. za većinu tvrtki još nisu raspoloživi, no dovoljno je znati kako je masa plaća lani u javnom sektoru porasla 47% ili gotovo 2 milijarde eura. Ove će godine to biti dodatnih 425 milijuna. Sve će to na kraju završiti u potrošnji i sve dok potrošnja buja nema nikakve logike spuštati cijene. Stoga je još jedna vrsta trgovaca dobro prošla. 4000 i nešto gospodarskih subjekata predalo svoje izvješće za 2024. godinu i kada uzmemo uzorak onih nekoliko velikih, mi zovemo funkcionalnih trgovaca, JISK, P&G, Teddy, Harvey Norman, Lush, CCC, znači koji mogu dati jednu refleksiju toga što se događa u godini, vidimo da je zbirno promatrano su njihovi prihodi 411 milijuna eura u odnosu na 354 milijuna iz 2023. 16% veći i da su se tu povećale bruto marže profita za nekakvih 2,5% poena, što govori o tome da je ta stvorena na neki način potrošačka groznica koja je proizišla iz povećanja plaća javnog sektora, pa onda i refleksno jednog dijela biznisa, dovela do te potrošnje koja je omogućavala tim trgovcima da to u principu pretvore u svoj poduzetnički uspjeh. Rubna recesija u zapadnim članicama zbog EU novca se neće tako brzo preliti u naše dvorište. Stoga bismo sami morali ispuhati potražnju, recimo ulaganjem ili štednjom. Primjerom bi trebala voditi država.
Iako bojkot gubi na snazi, premda se širi i dalje od trgovina, već su počela upozorenja kako će manjak prometa u trgovinama usporiti potrošnju i uvesti nas u stagnaciju, ako već ne u recesiju. No činjenica je da inflaciju može ohladiti samo pad potrošnje. Pa postoji li neka točka ravnoteže ili moramo birati? Teoretski pad potražnje nužno vodi i do pada cijena, no u našem slučaju očito nije pala ukupna potražnja, nego samo potražnja u danima bojkota koja se kompenzirala ili prije ili poslije tih datuma. Ovaj pad potrošnje koji je vezan uz bojkot, da li oni posebni peci ili čitavi neki tjedni, uopće nije nekakav spektakularan pad potrošnje. Mjesec siječanj i mjesec veljača su mjeseci kad je tipično potrošnja na najnižoj razini tijekom godine i kad stignu brojku preko 300 milijuna eura, onda mogu reći da su zapravo napravili pad koji se inače i onako sam ne bi sezonski dogodio. Bojkot trgovina pokrenut je prije gotovo mjesec dana, računajući da će se uzrok inflacije ugasiti na mjestu njenih posljedica. Računica je donekle logična jer prosječna inflacija u Hrvatskoj je oko 13%, u eurozoni oko 8% i to se najbolje vidi upravo u maloprodaji. Gospodarske kretanja u Hrvatskoj su definitivno zadnjih par godina posve divergentna nego u ostalom dijelu eurozone i nama je jasno da politika ECB-a trenutno ne ide u prilog jer ona još podupire inflaciju, a ne da ju smanjuje. Hrvatska eventualno ima neke svoje vlastite mjere od nekakvih prudencijalnih s kojima je nedavno izašao HNB do nekakvih fiskalnih i općenito uloga države gdje i država je radila ta ograničavanja rasta cijena. Jasno može još smanjiti PDV može usporiti rast inflacije, ali što se tiče potražnje, ona je i dalje snažna. Znači Hrvatskoj ove godine čeka značajan rast BDP-a, ali treba isto tako reći da potrošnja građana neće rasti dinamikom ove godine kao što je rasla prošle godine. Jer ni plaće u javnom sektoru sigurno više neće rasti dosadašnjim tempom, a upravo plaće, odnosno domaća potrošnja, guraju i BDP i inflaciju. Žar još uvijek gori i zbog europskog novca kojim financiramo uglavnom infrastrukturu kao da smo tek izašli iz rata. U proizvodnju pa i u izvoz idu tek mrvice. Uz taj rast potrošnje, uz rast investicija, rastu jasno i prihodi države. Rast plaća je najveći u javnom sektoru. U javnom sektoru je zaposleno jako puno ljudi. To su uglavnom ljudi koji uzimaju kredite kod banaka jer ovi iz privatnog sektora često puta ne zadovoljavaju neke uvjete za ocjenu kreditne sposobnosti. Privatnom sektoru fali radna snaga jer onda mora i uvoziti radnu snagu i ne može naći domaću, pa mora pristati na povećanje cijena. Tako da smo mi u toj jednoj spirali i troškovna i potražna inflacije i bit ćemo još neko vrijeme. Jednog dana će to jasno stati. Jednog dana mi više nećemo ekspandirati dinamikom kao sada i onda ćemo opet konvergirati prema prosjeku europodručja. Nažalost, ova inflacija koja nas sve pogađa izgleda kolateralna žrtva svega toga. Da će već ove godine inflacijska priča vjerojatno usporiti, iščitava se i iz najava turističkih brojki i cijena namijenjenih zemljama iz koje stižu oni najbrojniji, a te se zemlje ljuljaju na rubu recesije. Vidi se definitivno kad se analiziraju podaci na Booking.comu i ponude na Booking.comu da su masovno počeli spuštati cijene najma, odnosno iznajmljivanja apartmana turistima tijekom ljetnih mjeseci, pa čak i ovom razdoblju prije. Imamo rizik tih recesijskih kretanja na našim tipičnim tržištima s kojih nam dolaze turisti, da će smanjiti se njihove mogućnosti potrošnje i da zbog toga turizam možda neće ostvariti one rezultate koje je očekivao i da to može nekako usporiti gospodarski rast. Tako se vraćamo temeljnim postavkama ekonomije. Ako raste potražnja, a u Hrvatskoj rastu i cijene. Hrvatski se rast temelji gotovo isključivo na domaćoj potrošnji i državnim investicijama koje nemaju multiplikativni učinak, dakle ne otvaraju radna mjesta u privatnom sektoru. O tome u idućoj emisiji. Inflacija ni globalno neće tako brzo pasti, već i zbog geopolitičkih igara u kojima ključnu ulogu imaju sirovine i resursi. Ako ih nema ili nisu dobavljivi, cijena im raste. Znamo da je većina najvažnijih metala nužnih za razvoj tehnologije ili za obranu na istoku, prije svega u Kini. Stoga je dobro znati ima li Europa išta od potrebnoga ili barem gdje se alternativno može opskrbiti nužnim sirovinama. Europska unija raspolaže određenim zalihama sirovina poput boksita, kalcija i magnezija, ključnjima za industrijske procese. No za mnoge strateške sirovine poput rijetkih metala, litija i silicija, Europska unija ovisi o uvozu.
Primjerice, rijetki su metali neophodni za proizvodnju visokotehnoloških uređaja poput pametnih telefona, baterija za električna vozila i obnovljivih izvora energije i uglavnom se kopaju u Kini. Međutim, kad dođemo do industrije koja zapošljava veliki broj ljudi, a to su, na primjer, automobilska industrija evropska koja je pokretač razvoja, posebno Njemačke, ali i Francuske, tada upadamo u veliki problem sa mineralima koji su nazvani kritični i vezano za njihovu kritičnost, možda bi to trebalo pojasniti vašim gledateljima. Kritični minerali za europsku ekonomiju znače oni koji su izuzetno potrebni industriji, bez kojih industrija ne može dalje nastaviti proizvoditi proizvode koji su visoko vrijedni, a istovremeno ih Europa ili uopće nema ili je jako deficitna. Europska je unija stoga još 2011. godine napravila popis kritičnih materijala. Tada ih je na popisu bilo 14, a 2023. na njemu su se našle čak 34 sirovine. Primjena se kritičkih sirovina proteže kroz cijeli lanac industrija, a posebno su nezamjenjive u naprednim tehnologijama poput solarnih panela, vjetroturbina, električnih vozila i energetski učinkovite rasvjete. Bez ključnih sirovina poput litija, kobalta i rijetkih metala, ostvarenje ciljeva zelene tranzicije bilo bi nemoguće. Međutim, izazov je osigurati i održivu i etičnu eksploataciju svih resursa kako bi se očuvao okoliš. Ekološki standardi i Europski zeleni plan onemogućuju proizvodnje sirovina koje imaju veliki CO2 otisak. Što je malo paradoksalno jer mi iste te sirovine, na primjer magnezij, koji se može proizvoditi iz dolomita kojima Hrvatska obiluje, vrlo čistih dolomita, imamo jako puno, mi ga ne možemo proizvoditi zbog CO2 otiska u Europi, ali isti taj magnezij proizveden iz istog tog materijala uvozimo iz Kine, što je vrlo paradoksalno jer isti CO2 otisak postoji samo na drugom dijelu svijeta, ali mi ga nekako u naše kalkulacije ne računamo. Osim magnezijem, Hrvatska raspolaže i ključnim građevinskim materijalima, poput arhitektonskog građevnog kamena, gipsa, šljunka, nemetala i mineralnih sirovina. No nedavna kineska ograničenja izvoza rijetkih metala pokazala su koliko europska industrija može biti pogođenom iznenadnim promjenama u opskrbi. Rat u Ukrajini također je poremetio opskrbne lance ključnih sirovina poput nikla i aluminija, dok su sankcije prema Rusiji dodatno smanjile dostupnost važnih materijala. Sve to prisiljava Europsku uniju da traži alternativne izvore ili ubrza vlastitu proizvodnju. Uostalom, zelena tranzicija guta upravo rijetke metale. Zelene politike trebaju biti promovirane. Međutim, istovremeno Europska komisija može nametnuti zelenu politiku samo onda ako je voditelj, lider u proizvodnju u nekom području. Dakle, tada onda Europa može nametnuti svoje standarde. Međutim, ako mi to nismo, a zaista nismo u 34 slučaja, tada je gotovo nemoguće nametnuti te zelene standarde drugim zemljama, pogotovo zemljama u razvoju koje imaju posve drugačije agende od Europe. Jedan je od odgovora stvaranje zatvorenog kruga unutar Europske unije kroz recikliranje i ponovnu uporabu sirovina. Recikliranje baterija, elektroničkog otpada i drugih tehnoloških proizvoda moglo bi značajno smanjiti ovisnost o uvozu. Također, istraživanje novih rudarskih potencijala unutar Europske unije u stroge ekološke standarde moglo bi dugoročno osigurati stabilniju opskrbu. S druge strane, strateška partnerstva s državama izvan Europske unije poput Australije i Kanade već su u tijeku kako bi se osigurale sirovine iz stabilnih regija. Takva partnerstva pomažu u diverzifikaciji izvora i smanjenju ovisnosti o Kini. Ja ću samo navesti primjer, recimo, takve neobične ovisnosti kada je u pitanju kobalt, koji je jedan od minerala na kritičnoj listi i bitan je za zelene tehnologije. Dakle, 66% kobalta se eksploatira u Kongu, što bi rekao da bi možda trgovinski sporazum sa Kongom bio izlaz iz nekakve nestašice i imali bismo sigurnu opskrbu, ali kad pogledate koliko je tih kompanija, odnosno tih eksploatacijskih polja u vlasništvu države Kongo, onda je to samo 9%, a sve ostalo u vlasništvu Kine. Kina je vodeća država u procesnoj tehnologiji i pri tome nema stroge okolišne standarde kakve ima Europska unija, zbog čega je nemjerljivo lakše ponuditi i znatno niže cijene. No čak i da Europska unija uspije vlastitom proizvodnjom nadomjestiti kineske sirovine i proizvode, pitanje je hoće li potrošači biti spremni plaćati skuplju zelenu sirovinu. Upravo je zato bilo nužno uvođenje akta o kritičkim mineralnim sirovinama.
Dobra stvar je da iz tog akta proizlazi obaveza za nacionalnim istraživačkim planovima za kritične mineralne sirovine. Dakle, napominjem, zadnje smo imali prije 50 godina i nije samo Hrvatska u toj poziciji. Dakle, mi se bavimo recikliranjem starih podataka iz kojih ne možete mnogo izvući. Trebate nove podatke da biste eventualno nešto pronašli. U vremenima geopolitičkih napetosti i ubrzane zelene tranzicije, strateške su sirovine ključne za tehnološku, industrijsku i energetsku sigurnost Europske unije. Na dugačke staze ulaganje u tehnologije recikliranja, povećanje domaće proizvodnje i jačanje partnerstva s alternativnim izvorima biti ključni. U cijelom ovom geopolitičkom cirkusu Europa je ostala nasukana, bez zaštite dosadašnjeg tutora Amerike, koja je uz to prijeti carinama. Uz najnesposobniju garnituru koja je vodi, veliko je pitanje može li i s čime uopće Europa odgovoriti na sve s čime je suočena. S druge strane, to je jedinstvena prilika da se sastavi sama sa sobom i počne strateški razmišljati o ključnim stvarima, recimo o konkurentnosti i vraćanju pozicije jedne od ključnih ekonomskih sila. Kako se geopolitičke igre gotovo u realnom vremenu sele u ekonomiju, pitanje odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama za Europu je ključno, jer s ratom u dvorištu, koji Trump više ne želi financirati, sama nema za obranu, niti više ima s čime konkurirati u sada već neprijateljskoj globalnoj tržišnoj utakmici. Trgovinski ratovi su naprosto situacija krajnje nekooperativnog ponašanja, dakle prilično to vam je u teoriji igara, dakle igra nulte sume. Ono koliko ja dobijem, koliko sebe zaštitim, koliko ja izvučem od drugih, toliko upravo drugi moraju imati manje. Tako da je to, dakle, nekooperativna ravnoteža i ničim dobrim ne može izroditi. Odnos između Sjedinjenih Američkih Država i Europske unije je dodatno komplicira priču zato što Europska unija nije država. Europska unija nema jedinstvenu monetarnu politiku, nema jedinstvenu fiskalnu politiku, ima doduše jedinstvenu carinsku politiku zato što je to carinska unija. Ali unutar nje 27 nacionalnih država sa 27 nacionalnih interesa, sa 27 specifičnosti gospodarskih sustava, jer ne postoji nešto što se zove europski gospodarski sustav. Sva ta šarolikost komplicira da dođete do nekog minimalnog zajedničkog nazivnika europske politike. Carinski sukobi velikih svjetskih sila u pravilu štete objema stranama u tom odnosu, no problem je što se uvijek preljevaju u sve male ekonomije, poput Hrvatske, koje nikako ne mogu amortizirati neizravne udarce velikih. Pa iako Hrvatskoj ni Sjedinjene Američke Države, ni Kina nisu najvažniji trgovinski partneri, globalnu je ovisnost, dakle i posljedice, nemoguće izbjeći. Mi bismo mogli očekivati, da tako kažem, direktne posljedice eventualnog jačeg carinskog rata između Europske unije i SAD-a i indirektne. Direktne bi bile recimo na primjeru farmaceutske industrije. 1/3 izvoza hrvatskog u SAD je farmaceutska industrija. Indirektno, navodim samo kao ilustraciju, indirektni troškovi bi mogli biti recimo u automobilskoj industriji. Naravno, mi nemamo automobilsku industriju, ali imamo i to prilično solidne, dakle, igrače na tržištu koji rade za veliku automobilsku industriju, recimo Njemačku prije svega. Europska unija koristi mehanizam recipročne odmazde kako bi odgovorila na carinske barijere koje nameću druge zemlje. Takve mjere usklađene su s pravilima Svjetske trgovinske organizacije. Primjerice, kada je SAD u prošlom Trumpovom mandatu uveo carine na čelik i aluminij iz Europske unije, Unija je odgovorila uvođenjem carina na američke proizvode poput viskija, motocikala i poljoprivrednih proizvoda. Najveći ceh platiti američko gospodarstvo, najveći ceh će platiti američki potrošači i najveći ceh će platiti oni koji su platežno najranjiviji, koji su najmanje, koji su naprosto nižih platežnih stupnjeva ili kako bih rekao, dakle prihoda. Dakle, oni će platiti jer je carina između ostaloga porez regresivnog karaktera, znači relativno više pogađa siromašnije slojeve stanovništva. Europska unija koristi kombinaciju pravnih, financijskih i strateških mjera za ublažavanje posljedica carinskih ratova. Fokus je na očuvanju gospodarske stabilnosti, zaštiti najosjetljivijih sektora i diverzifikaciji trgovinskih tokova. To je i za Hrvatsku ključno, no ravnoteža je između obaveza prema Europskoj uniji i zaštite nacionalnih interesa priličan izazov. Manevarski prostor u toj politici, carinskoj, Hrvatske ili bilo koje druge članice je izuzetno sužen. U zonama slobodne trgovine
da previše ne gnjavim sa teorijom, u zonama slobodne trgovine situacija je drugačija. Tamo isto imate ukidanje carina u međusobnoj razmjeni, ali prema trećim zemljama svaka zemlja članica zone slobodne trgovine zadržava svoju carinsku politiku. Još jedan paradoks, ne znam koji sada već treći po redu, imate to da je Trump u prvom svojem mandatu ispregovarao zonu slobodne trgovine između Sjedinjenih Američkih Država, Kanade i Meksika. A sad istodobno, dakle, ruši taj sporazum koji je sam iskreirao, tako da prijeti uvođenjem carina i Kanadi i Meksiku. Da ne kažem dodatni još jedan argument u prilog, dakle, rekao bih, neracionalne politike, ajde da tako blago kažem, a to je dakle što je to protivno pravilima Svjetske trgovinske organizacije. Dakle, vi nemate pravo uvoditi carine jednostranom odlukom bilo koje drugoj članici Svjetske trgovinske organizacije, odnosno svim drugim članicama Svjetske trgovinske organizacije. Trgovinski sukobi uvijek plešu po rubu, no u eri dominacije tehnoloških divova i osjetljivijih globalnih tokova kapitala postaju izrazito opanima. Za Europu je za sad dobra vijest činjenica da je Trump više fokusiran na Kinu i najveće trgovinske partnere. Uostalom, u sukobu koji je pokrenuo SAD, nužno treba saveznike, pa ostaje nada da će se Europa i SAD uspjeti dogovoriti o novim uvjetima suradnje. A kada smo već kod igara, jedna od poželjnih koja se sve češće koristi u ekonomiji, a rodila se iz matematičkih modela, jest teorija igara. U srži je te teorije svojevrsni zakon akcije i reakcije, točnije, pokret jednog igrača izaziva reakciju drugoga, a ta reakcija zahtijeva i podosta strateškog razmišljanja. Dakle, nitko se, bio on pojedinac ili korporacija, ne može ponašati nezavisno od drugih. Stoga bi teorija igara u ovim grbavim vremenima mogla postati dobrim alatom donošenja odluka. Ponekad samo jedna pogrešna poslovna odluka može rezultirati teškim posljedicama poput kraha poduzeća, gubitka tržišta ili kao u pandemiji dobavljača, otpuštanja zaposlenika. Više nego ikada prije teorija igara vrijedi i u politici. Jedna pogrešna odluka o carinama možda je kratkoročni dobitak, no protivnički ga potez može poništiti. Riječ je o igri u kojoj imamo suprotstavljene igrače čije strategije uglavnom ne poznajemo. Dakle, teorija igara nije rekreacija. Drugo je ime zapravo analiza konflikata ili interaktivne teorije odlučivanja, jer ipak je riječ o primijenjenoj grani matematike. Kako se teorija igara bavi strateškim igrama, njena je povijest stara koliko i same igre. Pri tome se ideja kako je rat igra zbroja između dva igrača može pronaći već u knjizi Umijeće ratovanja Sun Tsua, čije misli iz 3. stoljeća prije Krista i danas rado citiraju globalni biznismeni, sve češće i političari. Riječ je zapravo o mentalnoj igri koja proučava sve moguće situacije i ishode u kojima konačno rješenje nekog problema nikada ne ovisi samo o jednome igraču, nego i od poteza i odluka svih ostalih sudionika nekog posla ili politike. Strategija je svakoga igrača optimalna onda kada se razmotre odluke svih drugih igrača. Tada svaki igrač pobjeđuje jer su svi dobili ishode kakve žele. Dilema zatvorenika uobičajen je primjer teorije igara. Konkretno, u dilemi zatvorenika dvije uhićene osobe osumnjičene su za krađu i drže se u odvojenim sobama. Policija im nudi nekoliko opcija. Ako obojica priznaju, dobit će 2-godišnju kaznu. Ako nijedan ne prizna, osuda je 1 godinu dana. Ako jedan svjedoči protiv drugoga, bit će oslobođen dok će drugi dobiti 3 godine zatvora. Nema sumnje da je sveukupno najbolja opcija ona u kojoj posljedicu snose jednako, no izazov da se optuži onaj drugi i odšeće na slobodu opcija je koju mnogi odabiru i u poslovanju i u politici. Igara je u toj teoriji još podosta, no možda je najpoznatija igra nulte sume, u kojoj je dobit jedne osobe jednaka gubitku druge. Poker i kockanje primjeri su igara s nultom sumom, jer je zbroj osvojenih iznosa pojedinih igrača jednak gubicima ostalih. Igre poput šaha i tenisa također, no igranje na financijskim tržištima gdje igrači ulažu u razne vrijednosne papire, da bi netko zaradio, netko drugi morao izgubiti. Pri svemu je tome ključno procijeniti kakvi će biti strateški izbori svakog pojedinačnog igrača. Recimo, EU ne smije čekati službeno proglašavanje carina za europske proizvode, pa tek tada odlučiti što će. Teoriju igara mora igrati već sada, dakle nužno je predvidjeti sve moguće ishode i složiti sve moguće odgovore unaprijed, ne kada Trump odluku službeno donese. To je to za danas od vrijedne ekipe Poslovnog plana. Gledamo se po običaju za 7 dana, srijedom na drugom, s novim zanimljivim pričama. Do tada, ostajte nam dobro.